Pitajte radnike, pitajte sindikate. Znači, jučer mi imamo i članove, znači, koji su sindikalisti u HEP-u i oni upozoravaju da je nakon Barbarića Barbarić. Pa oni znaju te sve priče. Pa oni su to vidjeli, dakle, prate iz prvog reda već godina. Znači, tamo. Neće on ostati, doći će neko koji je sličan njemu. HDZ ima ergelu Barbarića. To nije, znači, nije osnovno pitanje. Osnovno pitanje je strukturalno. Zašto radnici nemaju više mogućnosti odlučivanja? Zašto se radnike ne više pita? Zašto oni nisu više uključeni u nadzorne odbore uprave i tako dalje? Znači, zašto se nalaze ti stručnjaci? Mi svi znamo da Barbarić uopće nije stručnjak. Ne? To su HDZ-ovski podobni kadrovi, doći će idući nakon ovoga.